Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i u moj novi video kojim započinjem božićnu seriju, a u kojem s vama dijelim dvije ideje za adventske vijence, jedan u neutralnim tonovima, a drugi, malo neobičan, u crveno-zelenoj boji. Ako vam se video svidi, ne zaboravite kliknuti palac gore, podijelite ga, javite mi se u komentarima. Ako ste novi na kanalu, pretplatite se za još mojih videa, a za više mojih svakodnevnih sadržaja me možete posjetiti i na Instagramu i sad možemo krenuti. Moja seka i ja imamo tradiciju zajedno raditi adventske vijence, a ovo je već druga godina da to dijelimo i s vama. Uvijek se ovome radujemo jer nam budi božićni duh puno prije Božića, a najviše zato što imamo toliko ideja da u trenutku kad krenemo raditi mi zapravo nikad ne znamo što će to točno biti, pa nam prvo treba vrijeme da uopće smislimo koncept od čega ćemo krenuti. Olakšava to što se sve ideje uvijek kreću oko prirodnih elemenata, pa tu nemamo problem jer ja iz prirode sa svojih šetnji uvijek dovlačim sve na što naiđem, a da bi moglo poslužiti za ukrašavanje, tako da smo materijala imale. A ove smo se godine odlučile umjesto pravih, kao prošle, koristiti umjetne borove grančice, pa smo njih kupile. Kad smo otprilike imale koncept, krenule smo u izradu. Kako je božićno uređenje kod moje seke u neutralnim tonovima, takav je trebao biti i njezin vijenac. Zamislile smo ga kao klasični vijenac od borovih grančica, ali sa obručem od kora drveta. Ali tu je bilo glavno pitanje kako ćemo to izvesti, na što ćemo lijepiti tu konstrukciju, hoće li kore zapinjati, kako će se držati grane, i smislile rješenje zahvaljujući stalku za torte koji je povišen, pa kore mogu slobodno stršati u zraku, a osobna konstrukcija koja će biti dovoljno čvrsta da drži kore nam je bila slamnata baza za vijenac. Morali smo je zalijepiti za stalak jer je inače bila nestabilna i time dobili čvrstu bazu za naš adventski vijenac. Drugi korak je bio koru drveta izrezati na otprilike jednake dijelove. Oni nikad ne mogu biti savršeni jer je potrebno slijediti prirodni oblik kore, ali upravo u tome i je njezina ljepota. Zanimljivo je da je ovo kora koja nam je ostala od prošlogodišnjih vijenaca i ja se točno sjećam sa kojeg sam je palog stabla odvojila. Ako vas zanimaju naši prošlogodišnji vijenci, stavit ću vam link tog videa ispod ovog. Nakon što smo izrezali komade kore, dalje je sve išlo glatko. Stvarno ih nije problem zalijepiti na bazu vijenca, dobro se drže i brzo se uhvate. Čak me ni moj pištolj nije zezao kao inače. Molim vas, javite mi ako i vi imate problem s pištoljem na vruće lijepljenje, da ne vuče sam nego isključivo pritiskom na punjenje. Kore ne moraju biti savršeno poredane, ali je dobro ipak kombinirati da grančice što bolje prijanjaju jedna uz drugu. Kad je obruč bio gotov, daljnji koraci su se nametali sami od sebe i bilo je jasno da ćemo svijeće staviti u sredinu jednu do druge i da će one biti oslonac granama, umjesto naše originalne ideje da svijeće budu zabodene u vijenac, u kojem slučaju bi morale raditi i unutarnji obruč od kora, a kako smo potrošile sve koje smo imali, to bi bio problem. Ovako problema nije bilo i mi smo s takvom lakoćom smjestile grane unutar vijenca da ni same nismo mogle vjerovati. Doslovno smo ih samo smjestili jednu do druge, nismo ih trebali ni rezati kao što smo bile očekivale. Ja moram reći kako sam oduševljena svake godine sve boljim i boljim umjetnim borovima i borovim grančicama. Ove izgledaju toliko realistično da ja gotovo ne vidim razliku od pravih, što je ujedno i bio razlog zašto smo se ove godine odlučile za njih. Seka je pored njih kupila još i ove bjelkaste grančice, čisto da malo ublaže monotoniju i daju nježnost ovom vijencu. Nakon što smo stavile grančice, shvatile smo da svijeće nedovoljno strše iz vijenca, pa smo se dosjetili da ih podignemo na stalak, za koju svrhu nam je poslužio kolut od jutene vrpce, koji je taman bio istog promjera kao unutarnji kolut vijenca. Već ovako je vijenac bio dovoljno lijep, pa ga nije trebalo previše ukrašavati, već smo sa samo nekoliko nježnih detalja naglasili njegovu ljepotu.
Dodali smo nekoliko ovih malih slatkih češera, meni su oni najdraži, i svega nekoliko malih kuglica koje smo žicom povezale u svežnjeve po 3 kuglice. Odlučili smo da neće biti previše, ako ga ipak još i povežemo s cvitenim konopom kojeg smo namotale 3 puta. Mašnica uvijek nekako digne sve, jel da? I time je sekin vijenac bio gotov, a mi smo bile sretne jer ne samo da smo bile zadovoljne što je dobro ispao i bio nam je lijep, i nego zato što ga nije bilo toliko komplicirano napraviti kao što smo očekivale. Što se mog vijenca tiče, ja sam silom htjela iskoristiti metalnu konstrukciju koju sam kupila na sniženju nakon prošlog Božića. Pokazala sam ga baš bila u svom videu skidanja i pospremanja božićnih ukrasa. Stavit ću i taj link ispod ovoga ako vas zanima. Našla sam je super jeftino i tad sam mislila da će to biti super ideja za adventski vijenac, dok nisam shvatila da me zapravo samo ograničava, jer u njega nisam mogla uklopiti ništa od ideja koje su mi se sviđale, ali kad god se meni tako što dogodi, ja se sjetim da moram razmišljati izvan okvira, i tako sam došla do ideje da u njega uglavim ukrase koje sam inače mislila ove godine koristiti za božićno uređenje, a i pronašla sam način kako da i ovdje uglavim očito favorit ideju ove godine, kore drveta. Tu je sad već bilo prošlo nekoliko sati rada, pa je moj seki pala koncentracija. Nasmijavala me naime pokušavajući me silom nagovoriti da Jelenu zataknemo neki cvijet za uho. Naravno da to nije dolazilo u obzir, jer ovaj moj nije jelenče na livadi, već jedan ozbiljan avangardni jelen. I s mojim adventskim je ispalo da je najteži dio bio smisliti koncept, a sama izvedba je išla vrlo glatko i jednostavno. Kore čak nisam trebala previše ni oblikovati, nego sam ih samo prilijepila, što je isto bilo jednostavno, i ostajale su vrlo čvrsto, o čemu najbolje svjedoči što je meni upravo ovaj vijenac ispao iz ruke kad sam ga nosila doma, raspao se na sve moguće dijelove, ali je konstrukcija skoro ostala, pa zato nije bilo previše dramatično i lako sam ga sastavila, a moći ćete ga vidjeti na Instagramu kad vas krenem bombardirati s Božićem. Jedino mi je bilo pitanje hoće li mi pod te moje šumice biti mahovina ili borove grančice, ali sam se na kraju ipak odlučila za bor jer mi je ovdje više odgovarala njegova boja, više mi se slagala uz boju svijeća i bolje se uklapala s mojim božićnim bojama koje su otprilike ova nijansa crvene i upravo takva nijansa zelene. A ove sam godine odlučila s njima kombinirati i zlatnu, tako da je ovo na kraju ispao savršen adventski vijenac za mene. Nadam se da sam ovime i vama dala pokoju ideju kako možete iskoristiti ukrase koje možda imate doma, a ne znate što bi s njima, a osobito kako ih možete kombinirati s prirodnim materijalima. Hvala vam što ste se pridružili meni i moje seki u našoj prvoj ovogodišnjoj božićnoj aktivnosti. Sljedeća moja će biti božićno uređenje doma, pa vas pozivam da mi se i u tome pridružite, a do tada vas puno pozdravljam. Bok!